Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želim, želimo jednome Antonio Duić iz Zagreba. Dragi Antonio, sve najbolje za tvoj današnji dan, za tvoj rođendan, da te radost i sreća prati i da ti se dobro dobrim vrati. Uživaj, budi sretan, vesel, radostan, neka te svaki dan radost i sreća prati. U ime svog prijatelja Slavena Gašparac i u ime svih svojih dragih prijatelja i cijele redakcije ti želim, naravno, sretan rođendan, živjeli uz Nescafe. Kako bi rekao prijatelj Slaven, na kavici s kapućinom. Stoga, od srca još jednom sve najbolje. Kad je lijepo da uživaš, a loše da zanemariš. Sve što imaš da zadržiš, a što nemaš da ostvariš. Eto ga, dragi slavljeniće, dragi slavljeniće, Antonio Duić, još jednom od srca ti želim sve najbolje, da lijepo uživaš i da lijepo proslaviš ovaj rođendan. Lijepo, veselo, zabavno i kreativno, dragi Mislave, lijepe ti pozdrave šaljemo u Zagreb iz Gorskog Kotara, zelenog srca Hrvatske, Delnice. Uživaj i sretno!